Brazilićima imam veliki respekt, jer dva svjetska prvenstva zaredno, tako jedna mala nacija igra četvrtfinale, to je ovoga uspjeh. Koliko god neki mediji stalno gurali, a prije svega ovi japanski što smo čitali sad kroz naše da ove medije citate, da Hrvatska srećom prolazi, da nije to ta igra i da očekuje pobjedu Japana. Znači, Hrvatska prolazi, Hrvatska sreća nije jedna utakmica. Sreća je, sreću treba zaslužiti. Mi imamo kvalitetu i protiv koga god da igramo, svaku sljedeću utakmicu protivnik ima respekt prema Hrvatskoj. Ili bolje rečeno, u jednoj utakmici možeš proći na sreću. Ali ne možeš kontinuitetu svaku utakmicu proći na sreću. Bilo da su to zabijeni golovi u ovome produžecima ili na kraju pobjeda na 11 terce, to je sigurno. Da, sreća prati hrabre. Ali Hrvatska može biti dobra u toj utakmici, jer stvarno nemamo šta izgubiti, svoj cilj smo ostvarili, uspjeh smo napravili i mi totalno rasterećeni ulazimo u tu utakmicu. Molim te samo još kratak komentar, ova dva za sad.